Antunovac 1991. 1992. ključna točka južne obrane Osijeka u Domovinskom ratu. Knjiga je koja svjedoči o obrani Antunovca i Osijeka, čula se na svečanoj promociji u Osječkom kulturnom centru. Ovu knjigu sam stvarao 30 godina. Skupljao dokumente, preslagivao je svojim. I onda sam nakon 32 godine donio odluku da je objavim. Zašto ne prije? Zašto ne poslije? Smatram da je sada vrijeme da, dok su živi akteri događanja, da daju svoja svjedočenja, potvrđuju navedene činjenice i iskažu svoja osjećanja. Zašto? Drugo pitanje, jer narod koji ne poznaje svoju povijest, nije napisao, ne može živjeti u sadašnjosti, nema budućnosti. Knjiga želi pokazati i da Domovinski rat u cjelini nisu dobile velike generalske odluke i mudri oficiri, nego samo inicijativa malih zapovjednika u Borovu selu, Dalju, Laslovu, na Turnju, Antunovcu ili Tenji, kazao je njezin autor, inače ratni zapovjednik obrane Antunovca. Cilj ove knjige je da svaki onaj koji je napisan ovdje ime unutra svom unuku takne se u prsa i kaže, evo i tvoj dida je bio tamo. Tamo gdje se umiralo za državu. Zato sam napisao knjigu. Predstavljanju knjige među ostalima nazočio je i zamjenik župana Osječko-baranjske županije Mato Lukić, a svoje dojmove s okupljenima podijelio je i njezin urednik Dario Topić, koji je ukazao na njezinu višestruku važnost. To je najsvježija knjiga o Domovinskom ratu i dao bih ruku u vatru da je u ovom trenutku najbolje organizirana, sa najvećim brojem činjenica, najbolje dokumentirana, kako je rekao, ratna kronologija jednog malog mjesta u Hrvatskoj. Drugi razlog zašto je važna, zato što je važan Antunovac. Antunovac je zapravo kupio vrijeme za obranu Osijeka. Jel? I ovi ljudi o kojima mi pričamo u ovoj knjizi su se zapravo žrtvovali, davali su sebe, davali su neki od njih i svoje živote, da bi zapravo dovoljno dugo držali liniju koja je sprečavala neprijatelja da uđe u grad. Drago mi je da je autor knjige zapovjednik u tadašnje vrijeme obrane Antunovca i evo, svaki puta kažemo da je dobro kada i hrvatski branitelji pišu onome što se dogodilo iz više razloga. Prije svega da se nikada ne zaboravi, drugo da znamo jasno tko nas je napao, tko je ubijao i u čije ime i na kraju krajeva, kako je sam autor nam rekao, dio knjige je posvetio obrani, odnosno taktici i napada neprijatelja i našoj obrani. Knjiga je zanimljiva i zbog same taktičke strane tadašnjega rata i obrane Hrvatske, zaključuje Lukić.